Latinica, drugi dio naša večerašnja tema, živjeti s minusom. Evo priče kolege Saše Kosanovića s naslovom Gacko polje može bolje. Prije ratno industrijsko središte Otočac, danas je grad u kojem većina zaposlenih radi u državnim službama. Iako građani teško žive, nije lako pronaći nekoga tko bi se o tome usudio javno progovoriti. Dijelom je to zbog nepovjerljivosti prema medijima, a dijelom zbog straha od lokalnih političara koji su navodno alergični na kritičke tonove. Novinarka lokalnog radija Ruža Orešković smatra kako su ljudi previše ponosni da bi javno govorili o problemima. Nitko to ne bi želio zapravo priznati ili da on bude taj koji će evo govoriti i o krizi i onom kako se ona odražava na njegov život. A kada je riječ o tome kako ljudi gledaju, vrlo teško priznaju da teško žive. A gospodarska slika, nažalost, mi kad govorimo o gospodarstvu u Otočcu, onda uvijek pričamo u prošlosti. Dakle, Otočac je bio gospodarskim središtem cijele ove regije. Međutim, danas je ta slika apsolutno drugačija. Profesor Pravnog fakulteta u Rijeci, Robert Blažević, jedan je od rijetkih intelektualaca koji još nije napustio rodni Otočac. Prije rata u Otočcu je radilo oko 6000 ljudi. Rat i privatizacija uništili su radna mjesta. Počevši od Oteksa, dakle tekstilne industrije, gdje je radilo nekih 600 zaposlenih, Kosmokemije sa nekih 300 ili koliko zaposlenih, pivovare gdje je bilo nekih 115 zaposlenih, dakle pivovara je recimo imala 100-godišnju tradiciju, tvornica je napravljena krajem 19. stoljeća, eto čak je Juna uspjela prestati s radom i još niz drugih poduzeća, tako da praktički danas nema ni 10. dio zaposlenih kao što je bio 89. ili 90. godine. Mnogi Otočani radili su u drvnoj industriji koja je bila ponos ovog kraja. Danas o tome svjedoče jedino arhivski snimci. Plan za ovu godinu je proizvodnja od cirka 4000 garnitura regala, 3000 garnitura spavačih soba, 2500 garnitura kombiniranih soba i cirka 18 do 19000 proizvoda tapeciranog namještaja. Jedan od najvećih pogona u Otočcu bio je Oteks, u kojem su mnoge Ličanke zaradile mirovinu. 500 zaposlenih, mahom žena, radi u dvije smjene. Kako su za izgradnju tvornice korišteni i bankarski krediti, kamate i anuiteti, uz poprilične materijalne troškove znatno opterećuju dohodak, što je i glavni uzrok prilično niskog osobnog dohotka radnika. Vremena provedenog u Oteksu s ponosom se danas prisjeća Marijana Atalić, koja je u tvornici radila više od 20 godina. Početkom rata Oteks je radio u nemogućim uvjetima, a stečajni upravitelji su se iživljavali na radnicama. A tovarili smo šlepere od 7 sati ujutro pa do 7 sati uveče pod granatama. Na tada je na Otočac spadalo po 1000, po 2 granata. I još nam se stečajni upravitelj i pištoljom grozio da ne smijemo ići kući. Po 8 dana se i tovarilo auto na 7. A cijena je bila 1000 i možda 100 hrda. Uskoro je uslijedila pljačka tvorničkih strojeva, a nekad ponosne radnice ponižene su završile na ulici. Otišli smo iz tvornice 600 žena bez otpremnine, bez plaće, bez ičega. Ipak su u Hrvatskoj druge tvornice dobile nekakvu otpremninu. Mi nismo nikakvu. Za 22 godine staža i još ove dvije što sam radila, ni jedne kune. Idućih nekoliko godina Marijana Atalić, koja sa suprugom Petrom živi u selu Otočca, radila je u jednoj drugoj tvrtki u još gorim uvjetima. Nakon otkaza ovoga puta dobila je i otpremninu, ali bi bilo bolje da nije. A to je sramota da sam ja za svoj 28 godina staža dobila 550 kuna otpremnine. 550 kuna! Marijanin suprug Petar Atalić radio je prije rata kao staklorezac. Kasnije je bio zaposlen u drvnoj industriji. Nakon nesreće na radu, kada mu je deblo koje je palo s kamiona smrskalo nogu, otišao je u mirovinu. Mjesečni prihodi obitelji Atalić jedva prelaze 3000 kuna. Prema vlastitim riječima, jedva preživljavaju. Kuća u kojoj žive u ratu je stradala. Kuću sam napravio sam od temelja do krova. Atalić žive u blizini autoputa koji slijedi tok rijeke Gacke. Autoput im je donio samo nevolje.
Od buke ljeti ne izlaze iz kuće, a ispušni plinovi koji se u kotlini zadržavaju stvaraju dodatne probleme. To što imamo svoje jabuke, kruške, otkad je autocesta i ne rađa. I sve je dobilo po sebi kod neki pljes, jer zagađenost pada. I preko noći se ne smije rublje ostaviti vani, jer dobiju se crne točkice i koje se više ne peru. U Lici danas živi duplo manje ljudi nego prije rata. Zaposlenja nema ni za mlade, a pogotovo ne za one koji su prešli 40. Pa ne čudi da su najave za budućnost loše. S tim da se to praktički iz dana u dan mijenja u negativnom smislu, budući da je preko trećine stanovništva ličke populacije starije od 60 godina. To znači da ako se ovi trendovi nastave, a za pretpostaviti je da će se to i tako nastaviti, ako se ne desi nekakvo čudo, u bliskoj budućnosti bi Ličani mogli nestati, doslovno. Više od 60% stanovništva Like živi na selu. Poseban problem, prema Blaževiću, je činjenica da su ratna stradanja dovela do revitalizacije plemenske autističnosti i međuetničke nesnošljivosti, što je poseban problem ove sredine. Dakle, ono što se u žargonu naziva krv nije voda ili svaka ptica svome jatu leti, u tradicionalnom tipu društva ima izuzetno značenje, a nažalost tijekom 90. godina na ovamo, zbog svih tih okolnosti, došlo je do retradicionalizacije društva u Lici. Lokalna politika ne čini dovoljno da bi se ovakvo stanje promijenilo i ne hvata se u koštac s pravim problemima, smatra Blažević. Trebalo bi poraditi više na međusobnoj toleranciji, bez obzira na ono što se dešavalo, na etničkoj toleranciji, a kada je u pitanju popravljanje ekonomske, gospodarske slike u ovim krajevima, tu naravno nisam veliki ekspert ni stručnjak za ekonomiju. Nužna su ulaganja. E sad, da li će doći strani kapital ili hrvatski kapital, naravno to je sada otvoreno pitanje. Kada već nema ništa od revitalizacije industrije, pojedinci su se okrenuli turizmu. Ružica Dujmović nekada je radila u Oteksu. Danas se bavi izradom suvenira za turiste. A i nju, kao i mnoge ovdašnje umirovljenice, zapravo spašava mirovina supruga koji je, kao i mnogi drugi, radio u Njemačkoj. Od njene mirovine teško bi preživio. Startala sam sa 300 kuna. 94. godine. A sad je se to malo pomalo išlo, negdje po 100 kuna, negdje po 200. Sad sam natirala na 1600. A suprug? On ima, on je bil jedno vreme u Njemačkoj, pa ima nešto njemačke. Najprije imao marke, sad ima eure. Sad je još gore kad su eure. Dok su bile marke, još se dalo nekako. Nema puno, ali imamo dosta. On ima 600 eura i 1500 kuna i dobro. Iako se teško živi, Ružica Dujmović nikada ne bi živjela drugdje. Zaljubljena u rodni kraj, posebno je razočarana životom u Zagrebu, u kojem je vidjela umirovljenika.